Ivo Josipović je moj kolega sa Muzičke akademije. Dajem mu podršku ne samo zato, nego prije svega kao čovjeku za koga vjerujem da može Hrvatsku unaprijediti kako na unutrašnjoj strani svih događanja, tako predstavljati jednu osobnost i prema vani, prema inozemstvu. Mislim da Hrvatska zavrijeđuje da ima jednog ovakvog predsjednika u budućnosti.